Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan Kultivator, emisiju posvećenu kulturi. Realiziramo ju na daskama koje život znače. Nalazimo se u Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula, a sa mnom je i ravnateljica istog, Gordana Jeromela Kajić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, srdačan pozdrav i hvala što ste došli u našu kuću. Evo, najavit ćemo novu sezonu. Pa za početak možda da nam kažete što ste radili tijekom ljeta, što se događalo u Istarskom narodnom kazalištu tijekom ljetnih mjeseci. Pa neki su bili na godišnjem odmoru, u pravilu gotovo puno njih, međutim činjenica da već 13. izlazimo sa premijernim naslovom i da ćemo to učiniti svečanim otvaranjem novog gledališta, znači da je ipak čitav kolovoz nisu se svi odmarali. Dakle, jedan mali autorski tim, odnosno redateljica i tri glumca, Gea Gojak i tri glumca su intenzivno radili od 29. srpnja pa sve do danas novu predstavu kojom ćemo na neki način i otvoriti ovu sezonu. Riječ je o predstavi Pauline Moll, autorice Pauline Moll, Bizon i sinovi u režiji, kao što sam rekla, Gea Gojak. Riječ je o predstavi koja je iznimno aktuelna, društveno angažirana tema, govori o roditeljstvu, o ocu, autoritetu oca, o obitelji. I u predstavi igraju tri glumca, tri brata, stari i srednji najmlađi. I nadam se da je ona dobro štivo za sve one kojima smo je namijenili i u onom, da tako kažem, ne samo kazališnom, umjetničkom, nego i u edukativnom smislu. Da, evo ovom predstavom nekako i otvarate sezonu. Kako je došlo do suradnje između vas i redateljice Gea Gojak? Ona je naime rodom iz Pule, tako? Gea Gojak je prije svega prve svoje kazališne korake uopće napravila u ovoj kući. Ona je dugogodišnja članica dramskog studija. Kad je završila srednju školu, otisnula se na studij, završila je 3 godine akademije u Osijeku, nakon toga master u Novom Sadu i ostala je tamo raditi jer otprilike ti mladi glumci ostanu u okruženju gdje su diplomirali jer tamo nekako najprije dobiju priliku za raditi i profesionalno se početi baviti onime čime su, za što su se školovali. Ali evo, došla je u Pulu, tu inače žive tu njezini roditelji, bila je na razgovoru i tako je krenula naša suradnja. Vidjela sam da je riječ o jednoj vrlo zreloj osobi koja jako dobro promišlja društvene teme, da je društveno angažirana, da hoće raditi predstave za mlade, što je meni iznimno, samo da ne bi bilo zabune, ovo nije predstava za mlade, ovo je predstava za mlade jednako koliko i za njihove roditelje, prema tome za svih. I tako smo počeli razgovor i došla je do te suradnje. Ona je prilično angažirana u kazalištu mladih u Novom Sadu, tako da je i sugerirana jedna ta suradnja sa tim kazalištem. Pa eto, predložili smo tu suradnju. Program je, ova predstava je naime i u programu javnih potreba u kulturi Istarske županije. U sklopu međunarodne kulturne suradnje dobili smo određena sredstva za produkciju te predstave. I veselim se toj predstavi, veselim se njezinom i međunarodnom putu, dakle i premijeri koja bi trebala se dogoditi u siječnju već 2019. u Novom Sadu. Tri mlada glumca, fenomenalna, izvrsni su, bila sam na nekoliko proba, doista su vrlo, vrlo autentični, dosljedni, napravili su jako dobre uloge. Predstava je likovno vrlo, vrlo zanimljiva, kao da gledate jedan film westerna. Jako su likovno kompaktni scena, scenografija, kostimi i svjetlo, iznimno dobro i mislim da predstava ima sve predispozicije da bude dobar kazališni proizvod. Za sjajnu budućnost. Tako je, da. Evo, osim ove predstave, znači krenuli smo s mladima, pa možda da i nastavimo. Imate jedan cijeli projekt posvećen upravo mladima. Da, zapravo smo sad nekako ušli in medias res. Naše kazalište se već duži niz godina bavi predstavama za mlade. Pogotovo se bavi predstavama sa aspekta interaktivnog kazališta ili forum kazališta, takozvanog forum kazališta. Tako da u ovoj godini također imamo u planu još predstava koje
su takvog interaktivnog tipa. Radit ćemo predstavu Forum kazališta u suradnji sa Sigurnom kućom Istre na temu nasilja u mladenačkim vezama. Ali inače, kažemo, ova kazališna kuća njeguje program za djecu i mlade, tako da je ovo u protekle 3 godine već treća predstava koju smo radili baš za ciljano za srednjoškolce, da tako kažem, za više razreda srednjih škola. Riječ je o predstavi Razredni neprijatelj, koja također na svojevrstan način tematizira nasilje, ne samo u vezama, nego inače nasilje koje je prisutno u školama. Pa zatim je Luka napravio autorski projekt skupa također sa Geom Gojak Neprilagođen i evo sada ova treća u nizu u samo 2 kazališne sezone. Osim programa za mlade, što nas sve evo, u novoj kazališnoj sezoni očekuje u Istarskom narodnom kazalištu? Mi smo zapravo sada izašli sa jednim programom pretplate. Program pretplate naravno ne obuhvaća sve predstave i programe koji će se održati u Istarskom narodnom kazalištu. Ovdje je jedan izbor. Moram reći da smo se držali nekakve šprance broja premijernih naslova i broja gostujućih programa kao što je to bilo u protekloj kazališnoj sezoni. Dakle, riječ je o 15 naslova koje smo ponudili u pretplati, od kojih 7 premijernih i 8 gostujućih kazališta. Pa ću najprije ovo gostujuće jer je to kraće. Dakle, ugostit ćemo ponovno Hrvatsko narodno kazalište iz Zagreba, iz Splita, iz Rijeke, iz Zadra, zatim Dramsko kazalište Gavela iz Zagreba, kazalište Kerempuh iz Zagreba, Satiričko kazalište, kazalište Komedija iz Zagreba i jednu privatnu kazališnu produkciju Histrionsk putujuću u glumačku družinu Histrione iz Zagreba također. Znači, u ovom premijernom programu imat ćemo vlastite produkcije, kao što inače imamo, imat ćemo suradničke i koprodukcijske programe, dakle, Bizoni sinovi su jedan od tih naslova iz te vrste programa, dakle, suradničkih i partnerskih i koprodukcijskih programa i glazbene premijere. Pa ću krenuti od glazbenih premijera. Od glazbenih premijera očekuje nas operna jednočinka, Kaća Lontana, Antonija Zmarelje, jako rijetko izvođena ovdje u Puli nikada. Riječ je o projektu koje Istarsko narodno kazalište radi u suradnji, odnosno pravilnije bi bilo reći Hrvatsko narodno kazalište u Varaždinu skupa s nama, jer oni imaju više resursa za opere, iako je to jedna mala forma koju režira gospodin Ozren Prohić. I od glazbenih premijera tu će biti svakako koncert simfonijskog orkestra HNK, odnosno opere HNK Ivana Plemenitog Zajca iz Rijeke. Naši premijerni naslovi u vlastitoj produkciji biti će ove godine jedna koreodrama Meduza ili Duhovi Silvije Plat. U režiji koreografiji autor je Miloš Sofrenović, jedan vrlo poznati koreograf iz Beograda koji svoju karijeru gradi naravno međunarodnu, živi u Beču i mi ćemo premijerno izvesti ovu koreodramu u sklopu svjetskog dana, odnosno Međunarodnog dana plesa sljedeće godine u travnju. Također jedan vrlo zahtjevan projekt, riječ je o predstavi Lizistrata 21, podnaslovljena Vodimo ljubav, a ne rat, dakle tekst je Aristofanov, prilagođen za 21. stoljeće, zato nosi ovu oznaku prema autoru i redatelju Manfredu Schweinkofleru, jednom redatelju iz Bolcana, koji će režirati ovu predstavu, koju ćemo ambientalno prikazati u lipnju produkcijski, a nakon toga vjerojatno staviti i u kazalište na kazališne daske. Od suradničkih programa, osim Bizona i sinova, očekuje nas još predstava Romulus Veliki. To je jedan veliki međunarodni projekt kojeg predvodi kazalište iz Ptuja, u kojem će koproducenti biti i HNK u Varaždinu, i SNG Maribor, i kazalište jedno iz Rumunjske, i Somborsko kazalište iz Srbije. Dakle, jedna velika koprodukcija zajedno s nama. Riječ je, kao što sam rekla, o predstavi Romulus Veliki. To je bio posljednji rimski car koji ima onako aluzije na Evropu, sadašnju, veliku državu. I još jedan premijerni naslov partnerski je predstava Romeo i Julija, Williama Shakespearea, koji se priprema u Grčkoj, u regionalnom kazalištu Kozani, mjesto Kozani, gdje je Istarsko narodno kazalište partner sa svoja 2 glumca u
toj produkciji koja će premijerno biti izvedena i u, nakon što će imati premijeru u studenom ove godine u Kozaniju, pa nakon toga će igrati u Ateni, imati će premijeru ovdje u Puli u siječnju ove godine. Evo da, mnogo suradnja kako unutar države, tako i međunarodnih. Bogat program za vašu publiku. Kakva je publika? Evo, pretplate kreću, pa što očekujete od ove sezone? Pa ja očekujem da će ljudi, da su naime već ljudi prepoznali benefite pretplate. Ja ću ponovno ponoviti za one koji će to tek postati, da su cijene u pretplati ono što je možda, da tako kažem, najviše privlači posjetitelja, to je da su cijene niže 30% u odnosu na redovne cijene. Dakle, ovaj paket od 15 predstava za čitavu kazališnu sezonu, dakle, koje će se pohađati sada već od rujna pa do kraja negdje srpnja sljedeće godine, iznosi 720 kuna. Za povlaštenu skupinu građana, to su umirovljenici, studenti, učenici, roditelji naših članova dramskog studija, s kojima mi potpisujemo ugovore, imaju dodatan popust od 30% na ovu cijenu. Govorimo o cijeni pretplate za parter, za mjesta u parteru, loža je nešto skuplja. Dakle, umirovljenici i ova skupina građana imaju ovu pretplatu za 506 kuna, što mislim da je doista, da je doista povoljno, jer kad podijelite taj iznos sa 15 programa, onda cijena ispadne oko 34 kune. To je jedan benefit. Drugi benefit je taj da u kazalište ulazite sa svojom personaliziranom karticom pretplatničkom, ne morate čekati nikakav red, ne morate tražiti preko interneta ulaznice, vaša su mjesta osigurana i to upravo ona koje ste sami odabrali. Moram reći da ćemo sada od ove godine i mjesta na maloj sceni su numerirana, tako da će pretplatnik izabrati svoje mjesto za programe na velikoj sceni i isto tako za programe na maloj sceni i biti će njegovo mjesto uvijek rezervirano. Tako da mi našim pretplatnicima redovito šaljemo po njihovom izboru obavijest o mjesečnim programima ili na njihove e-mail adrese ili na kućne adrese, već kako oni sami odrede. I mislim da je doista u pretplati iznimno važno istaknuti i to da pored programa koji je uključen u pretplatu, Istarsko narodno kazalište za sve programe koje organiziramo mi, a izvan su programa pretplate, mi u pravilu našim pretplatnicima ponudimo doista jedan iznimno povoljan pretplatnički popust koji je od 50 pa čak do 98%. Dakle, plaća se 1 kuna ili 2 kune, jednostavno ona tiskanica za ulaz u kazalište. Evo, mnogo benefita, nema razloga za ne doći u Istarsko narodno kazalište. Moramo reći da je pretplata započela 10. rujna i da traje do 28. rujna. Dakle, tu su 3 tjedna na raspolaganju u radno vrijeme blagajne od 10 do 13 sati i s radnim danom, dakle do petka, od ponedjeljka do petka, ali isto tako i online. I moram reći da smo i ove godine, odnosno ove kazališne sezone, zadržali dodatan popust od 10% na online kupnju. Odlično. Da spomenimo i evo ovu novu obnovljenu malu scenu. Što sve očekuje vaše posjetitelje u novoj sezoni na maloj sceni? Pa mislim da ih očekuje jedna ugoda bivanja na maloj sceni. Naime, da sad ne bi pogrešno shvatili cijenjeni gledatelji, radi se o novom gledalištu. To su teleskopske tribine koje smo ove godine, u koju investiciju smo ove godine ušli. To radovi su se također odvijali u drugoj polovici kolovoza i još uvijek se završavaju, ušminkava sve što treba. Dakle, riječ je o investiciji koja je podrazumijevala ne samo nabavku, isporuku i montažu teleskopskih tribina, nego i dodatne poslove okolo i radove oko scene. Dakle, u sklopu montaže tribina rađen je i novi evakuacijski izlaz za slučaj požara, uredit će se ulazna rampa za scenografiju, nabavili smo novu radnu rasvjetu i kako na sceni, tako i u gledalištu, i to u LED tehnologiji kojom šparamo pa skoro pa 10 puta uštedimo električnu energiju i sveokupno ti radovi. Uglavnom, teleskopske tribine je izvodila tvrtka Multisport iz Cerovlja.
Sveokupna vrijednost radova je otprilike nešto manje od 700.000 kuna i obojali smo, to nisam rekla, čitavu pozornicu i zidove okolo također, od kojih sredstava je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske izdvojilo 250.000 kuna iz proračuna, a grad Pula 450.000 kuna. Evo onda još jednom poziv svim vašim posjetiteljima, našim gledateljima da dođu u Istarsko narodno kazalište već u četvrtak 13. rujna na premijeru Bizona i sinova. Tako je. I reprize, oni koji neće uspjeti dobiti ulaznice za premijeru, reprize 14. i 15. također u 20 sati na maloj sceni. Tema ove drame je vjerovanje u figuru oca kao simbola autoriteta i glave obitelji. Režiju predstave potpisuje Gea Gojaka, igraju Goran Guksić, Danilo Milovanović i Luka Mihovilović. Što o samoj predstavi kažu pojedini članovi ansambla, poslušajmo u nastavku. U predstavi igram najstarijeg brata, zove se Big Boy. Mislim da je vrlo zanimljiva uloga, mislim da je vrlo zanimljiva predstava, vrlo zanimljiv je komad. I vrlo smo ga zanimljivo iščitali. Gea je vrlo zanimljivo iščitala komad. Radi se o principu, dakle, moj lik je princip najstarijeg sina, princip, kako da kažem, osobe koja će naslijediti ono što su roditelji priskrbili svojoj djeci, pod navodnicima. Vidjet ćete zašto u predstavi. Dakle, radi se o osobi kojoj je u prvom planu samo moć, samo potreba da dominira, potreba da bude prvi, da bude najjači, da bude glavni. Ukratko bi to o mom liku bilo. E sad, kako se to uklapa sa drugim likovima, dakle sa srednjim bratom i sa najmlađim bratom, to treba ostaviti publici da vidi. Umim srednjeg brata, Luigija, koji je rastrzan između očinske figure i majčinske figure. Njihove mame nema, neću sad otkrivati šta se s njom dogodilo, ali on brat koji, na kome se iživljava najstariji brat Big Boy, i to je dete koje je potpuno, prvo je degradirano od strane oca, pokušava da se izbori za sebe, nije nalik ocu kao prvi sin i ne može da se uklopi u tu neku ulogu koja već treba da bude oformljena u tim godinama. I zanimljivo mi je, pošto znam dosta dece, mislim i svojih prijatelja iz iskustva, koja imaju, mi smo to nazvali sindrom srednjeg deteta, koji uglavnom se roditelji više nekako pažnje posvete prvom detetu, generalno, a drugo dete ostane nekako u senci. I uvek postoji to rivalstvo između najstarijeg i srednjeg deteta, ili drugog, naravno, ali pogotovo ako je srednje dete, ako postoji to treće, njemu je uvek data sva pažnja i uvek je mezimac nekako svih, a to srednje, imam jako blisku prijateljicu koju sam ovako intervjuisao i koristio dosta ovako, ne u toj ekstremnoj meri, ali dosta mi je njeno iskustvo pomoglo da shvatim kakvi su to odnosi unutar porodice i mislim da je teško, mislim teško, ali da je bitno da mi danas deca i mladi shvate da postoji neka sloboda i neki zdrav razum i da je jako bitno ne prihvatati te uloge kao takve i živeti po nekim kodovima automatizovanim, već da možemo malo život da uzmemo u svoje ruke i da prestanemo od svojih roditelja da pravimo heroje u tom smislu neke iluzije, nego da ih shvatimo kao bića od krvi i mesa koja čine greške i trude se naravno da nas odgoje najbolje moguće. Evo, možete li nam možda otkriti onda kako će scena izgledati, neke male detalje? Aktivno, što je uvek zadovoljstvo za scenografa, kada scenografija nije samo neka slika da popuni prostor, nego je zaista četvrti glumac u ovom slučaju, pošto je njih trojica, ili neka onako zaista živi akter predstave, tako da bit će aktivni i bit će odgovarajući. Zaista mislim da je onako najbolje moguće odgovara onome što je potrebno da se ta priča ispriča kako je Gea zamislila. Pa ja sam prije 2 godine taj tekst ponudila pozorištu mladih u Novom Sadu i onda smo zapravo do prije godinu dana
nekako stvarali plan kako bismo mogli to napraviti u međunarodnoj suradnji sa Istarskim narodnim kazalištem. Pošto ja živim u Novom Sadu i tamo radim, a povremeno radim i ovdje, onda mi je nekako bila želja da spojim ta dva grada, kako već imamo i tu taj odnos Vojvodine i Istra. I uvijek me nekako, uvijek mi je bilo drago to da se napokon da nam se kazališta spoje. Nakon godinu dana pregovora, mi smo, oba upravnice su pristale na tu suradnju i mi smo započeli rad u 8. mjesecu. Imali smo zapravo mjesec i 15 dana za napraviti cijelu predstavu. I uspjeli smo, iako sam se ja malo plašila da ćemo stići sve, zato jer iako djeluje samo tri glumca, da je predstava mala, mi imamo jako puno muzike u predstavi, koreografija, scena tuča, i postavljali smo predstavu nekako višeslojno od onog što je u samom tekstu napisano. Tek se bavi time ukratko da tri sina čekaju oca da se vrati kući. Otac je otišao, ne znamo gdje. Ostavio poruku da je otišao u banku, ali se ta situacija da li on zaista otišao u banku stalno dovodi u pitanje i oni u tom nekom metafizičkom vremenskom periodu čekanja odrastaju. Predstava je namijenjena i mladima i svojoj ostaloj publici i zapravo postavlja pitanja koliko nas odgoj, društveni kodovi, tradicija, koliko nas automatiziraju i koliko mi zapravo funkcioniramo kao neki mehanizam sa naučenim vrijednostima i da li mi uopće imamo mogućnost biti slobodni i biti šta mi želimo. I ako se to postavlja u toj mikrokozmos, u toj mikrozajednici koja je njihova obitelj, koja zapravo predstavlja sve naše obitelji, a vanjski svijet je prikazan iz ugla banke, nedostatka novaca, ekonomske moći, kapitalizma, koji je na vrlo surov i nekako okrutan način proždire tu obitelj. Tako da mislim da je predstava, ne mislim, ja sam sigurna to da je vrlo aktuelna sa svim ovim što nam se danas dešava, da će se ljudi pronaći u njoj, i mlađi i stariji. Evo, na osnovu ovoga što ste sada rekla, što očekujete od publike, kakvu reakciju? Pa ne znam, nekako, kako mi naravno kazalište radimo za publiku. Ja se bavim kazalištem iz pozicije da želim publici ponuditi neki drugi ugao gledanja koji nije samo zabava, da gledaju istinu, da si postavljaju pitanja, da time traže odgovore i uvijek mi je nekako ih cilj malo prodrmat da bi došli do tih odgovora. Ne šokirati, jer šokiranje mislim da ništa ne postižemo, nego samo ih dovest pametno do trenutka samospoznaje. Tako da se nadam da će probuditi neko kritičko mišljenje u sebi, da će se pronaći u tome i da će otići kući sa pitanjima koje će si postaviti i nadam se da će si dati odgovor na pitanja i da će napraviti taj korak napred kao što naši sinovi u predstavi trebaju napraviti. Rekla ste otprilike mjesec i pol intenzivnog rada na predstavi sa cijelim timom, pa nešto malo više o vašem timu. Pa zapravo smo radili, najviše sam radila sa glumcima. Ostatak tima koji je bio Zel Galešić koji nam je radio scenske borbe, on je povremeno dolazio. Dečki su vrlo spretni i zapravo jako malo morao raditi s njima, ali ono, te scene tuča koje je Zel iskoreografirao i osmislio su zaista, vidjet ćete, zanimljive i atraktivne i vrlo vjerodostojne. Marijan Jelenić nam je radio glazbu, on je glazbeni producent ove predstave s kojim smo isto tako povremeno komunicirali, on je dolazio na probe, mi smo odlazili kod njega da upjevava glumce i tako dalje. Tako da smo svi nekako sa Zelgom i Marijanom smo bili u procesu rada povezani, a sa ostatkom ekipe smo se spojili prije dva tjedna sa Desanka Janković je izabrala kostime za predstavu. Na čemu je hvala, kostimi su zaista sjajni, iako je to izbor kostima, ona je u dogovoru sa mnom jer je poenta sve da oni su iz neke siromašne obitelji i da djeluju tako poprilično neutralno, ali onda kad navuku te neke uporabne predmete na sebe, djeluju odjednom kao da su u western filmu. Tako da Desa odradila super stvar, scenografkinja predstava je Miljana Vučković koja je iz Novog Sada, koja je također, ja sam s njom zapravo na predstavi počela raditi
prije par mjeseci, još dok sam bila u Novom Sadu, da smo mi sve dogovorile. Miljana je došla prije tjedan dana da sve spojimo, napravimo cjelinu. Elvis Butković radio nam je dizajn svjetla. I sad zapravo kad smo sve te male mehanizme spojili, dobili smo stvarno jednu lijepu cjelinu s kojom sam ja, moram reći, jako zadovoljna. Evo onda još samo za kraj poziv svim našim gledateljima na premijeru vaše predstave. Dragi gledatelji, dođite 13.9. u 20 sati na scenu, na malu scenu Istarskog narodnog kazališta. Biće nam veliko zadovoljstvo, zabavit ćete se, ali razmislite o svojim životima.